demantira, kaže da su poruke, da se poruke reproduciraju? Kažem, prema informacijama koje ja imam, on je definitivno primao poruke od Husića i slao poruke, ali to ćemo tek vidjeti. Dakle, tako tvrde oni koji su u posjedu tih poruka. Vidjet ćemo što će biti, kako će se sve ovo raspesti, ali ja postavljam jedno pitanje. Kako je moguće da javnost sada saznaje, dakle, da ministar gospodarstva je dao jedan takav iskaz? Dakle, ne mora on govoriti o tome što je tamo govorio. Ja razumijem da je istraga u tijeku, ali je, dakle, treba obavijestiti javnost da je bio pozvan od strane USKOK-a. On kaže da je to pozvali kao predsjednika nadzornog odbora u tom svojstvu i zapravo relativizira sve što je bilo na USKOK-u vezano uz to i izričito tvrdi da je laž sve što je napisano. Vi mu dakle ne vjerujete? Naravno da mu ne vjerujem, dakle, jer je sasvim jasno iz njegovog nastupa da govori pripremljeno, da pazi dobro što smije, što ne smije reći, tako da definitivno ovdje ima i dima, ima i vatre. Ja ne tvrdim da je sam Filipović, dakle, odgovoran za aferu, ali da je očito bio upoznat s nekim detaljima, da je komunicirao s akterima, to je sigurno, ali ponavljam, bez znanja samog vrha i INE i MOL-a, samim time i vrha hrvatske vlade, ova afera se nije mogla dogoditi.